Kemalom Montenom sjeli smo u kultni sarajevski kafić Zlatna ribica. Jednostavan i otvoren kakav je, rado se prisjetio djetinjstva u rodnom Sarajevu. Rođen je u siromašnoj obitelji. Moj otac je došao iz Italije kao vojnik ovdje u Sarajevo i ugledao je moju majku, zaljubio se, ostao cijeli život i cijeli rat ovaj zadnji tu i na kraju kad se završio rat on je umro i iz te ljubavi eto, se ja nekako rodio i sjećam se kao dijete, bio sam sretan. Sve ono što sam ja htio u životu, a moji roditelji su bili siromašni pa nisu mogli. Recimo, ja sjećam kad se pojavile japanke, pa sva djeca imaju japanke, ja nemam japanke. A moj otac ode i nađe negdje pozajmi, posudi pare, pa meni kupi japanke. Bio je živo dijete, neprestano trčao za loptom i nije niti pomišljao na pjevačku karijeru. Međutim, uvijek postoji međutim. Uzeo me razrednik ovdje, baš škola gdje sam ja išao, u osnovnu školu, onda su sigurno, pa što se ti ne prijaviš na taj neki mladi pjeve i prljeću? Ma neću ja da pjevam, ja sam volio loptu i lopta je meni bila zakon. Kako pjevanje kod nas koji god pjevao bio je peder u to vrijeme. Samo koji su igrali lopte ovaj su bili normalna raja. A ovi što pjevaju to su, ili idu u muzičku školu, sviraju violinu, klavir to su peder. A ovi što igra lopte to su kao normalna raja. Tako da ja nisam htio da budem peder i da budem pjevač. Na kraju me razrednik Lazo Andrijašević, pokojni, me sa časa uzeo sa matematike, sjećam se, rekao ide sa mnom, gdje i odveo me na taj nekako takmičenje, na audiciju i tamo ja sam pjevao, svi su pjevao neke hitove svjetske, ja sam pjevao neku pjesmu, običnu, koju u to vrijeme pjevao sa Vladim Kurt. Bila je jedna pjesma lijepa, zvala se pjesma Sarajevo. Tu pjesmu niko ne zna, znam ja, malo sam ih zaboravio, a pjevao je moj Baho. Da se, pa što to pjevaš? Pa to nikoga ne sluša. Da, kažem, poslušam ja i meni se to sviđa. Iako nije osvajao nagrade, ipak je to bio početak ozbiljnijeg bavljenja glazbom. Jedno vrijeme mu je oko glazbenog odgoja u školi pomagao Đorđe Novković. Izašli su zajedno na jedno od natjecanja nazvano Mladi pjevaju proljeću. On je osvojio bio 8. mjesto, a ja sam osvojio 9. A nagrada, mi smo gledali jednoj sobi gdje su bile te nagrade, a nagrada za 8. mjesto je bila gitara, jedan Aiwa magnetofon, neki japanski, a 9. mjesto je bila gitara jedna Mengeš, ona obična. A pošto je Đorđe osvojio 8. mjesto, ja 9. ja bi trebao dobiti magnetofon, a Đorđe bi trebao dobiti gitaru. Onda sam ja išao, rekao Đorđe, hajde molim te da ja da se mi zamijenimo, da ja budem 9. mjesto, da ti budeš 8. da ja dobijem gitaru, pošto ti imaš klavir i već sviraš to, a ja želim gitaru. I onda smo se zamijenili, tako sam ja dobio tu gitaru. I onda sam na toj Mengeš, sjećam se, crna gitara, kasnije pukao vrat, razvalila se. Napisao, naučio sam 3 akorda, E mol, C dur, D dur i ne znam, kasnije sam još 4. čak uglavio, F dur. I napisao sam svoju prvu pjesmu Lidija i htio je poslati na festival u Suboticu, to je omladinski festival bio. Onda je Esad Admotalić koji je stvar napravio tu sarajevsku školu, popi rok školu sarajevsku, on je tu stvar sve uradio. Onda mi je rekao, ne, kaže, neće ići u subot, nego ovu ćeš ti meni pjesmu fina ostati, pošto je fina pjesma, ostat ćeš mi za ovaj naš festival. Rekao, koji je festival naš? Kaže, vaš lager sezone. Zaboraviš moje, sanjat ćeš one dane, kad mi lutali sami. Svaki sunča
sunčani dan koji doneseš ti. Meni znači će život, novi život za nas. A vjetar sad nam miše i ruke. U svijetu mi smo sami sad. Lidijom je pobjedio na tom šlageru sezone. Nakon toga u Sarajevo je na studij došao i Kornelije Kovač, napisao mu pjesmu, a Kornelijev otac, u to vrijeme direktor festivala u Subotici, predložio je Kemu za Opatijski festival. Sjeća se još kako mu se otac trudio pomoći i na početku karijere. Naime, Kemo je morao na Opatijski festival, ali nije imao djelo. U to vrijeme ja je vrlo teško bilo doći, recimo jedan mali, obični Kemo, ili Kemal Monteno, još nije bio tada pjevat u Opatiji pored jednog Vice Vukova, pored jedne Tereze Kesovi, Arsena Dedića, pokojnog Ivi Reobića, Šerfezija, Anice Zubović, i ne znam, ja svi ti legendi iz cijele bivše Jugoslavije, i da ti upadneš ono ko klinac među njih, to je meni bilo ma kakva Nobelova nagrada i kakve pobjede na Euroviziji. Meni je samo bilo, kad su mi rekli da sam došao, da smo primili na festival i da ću pjevat ja, i da ću biti zajedno u blizini Arsena Dedića, Gabi Novak, Tereze, Vice Vukova i ovi svi Dragana Stojnića, svi ostali koji su, Lole Novaković, što ja znam, ja nisam mogao vjerovati. I takvi su bili moji početci, moje stari, nije me mogao poslati onako, ovako, ko što sad gledam, da pijam na festivalu Opatije, jer ipak je to ono, bila kristalna dvorana hotela Kvarner. I sad je moj stari digao kredit da bi kupio mene odijelo, da bi mene ono, nešto skotsko, da bi me obukao i da bi ja izašao i otpio na tom festivalu. Meni pusti moj dio svijeta, nemirno more, umjesto zlata. Produži rađo k tamoj pućini, meni nek bude moj život mali. Za tvojom krmom po površini blistat će zvijezde. Blistat će zvijezde kao kristali. Postao je stalni izvođač na nekoliko festivala. Uslijedile su antologijske pjesme Sviraj mi o njoj, Laž, Spavaj cvijete moj, Ljubav na bol, a na 10. je šlager u sezoni otpjevao svojevrsnu himnu rodnom gradu Sarajevo, ljubavi moja. Iako mlad, relativno siromašan i nepoznat, Kemo u to vrijeme nije uopće imao tremu prije nastupa. Mene je danas strah, nakon 40 nešto godina karijere, svaki put kad izađem na pozornicu, ja se tresem dok ne počnem pjevati. Ali prije kad sam ono, tek počinio, bio sam mlad i onda znao sam da imam, ne znam, 19 godina, 20, 18, ne znam koliko sam imao. Pa se ako nešto pogriješim, imam vremena da ispravim. A sad kad prođu tolike godine i kad te ljudi upoznaju i kad znaju maltene sve o tebi, ti više nemaš pravo da pogriješiš ništa. I ljudi, ima jedna pjesma Duška Trifunovića koju sam Arsen i ja pjevali u jednoj mojoj emisiji na Sarajevskoj televiziji davno, prije jednom 30 godina. A tekst ide ovako, kaže: gutam vatru, krotim lava, letim na trapezu, ja za vaše žedne duše proizvodim jezu.
I dok leti, dok se klati moje tijelo griješno, vi čekate da ja padnem, pa da bude smiješno. E toga se ja bojim, tog teksta. Jer ljudi, kad ti sve znaju o tebi, i sad ti više nemaš ništa novo. Mislim, ne mogu ja sad biti Michael Jackson, ne mogu ja biti sad, ne znam, neko drugi. Mogu biti samo Kemal Montana. Ja sačuvam to svoje što sam napravio i održavam ono što se kaže, plivam u tom moru, poslije, evo, držim se na nekoj dasci. Ključnom godinom za veliki uspjeh Kemo ipak drži 1969. jer je tada u vojsci u Jastrebarskom napisao nekoliko poznatih pjesama. Bio je naime zaljubljen u djevojku Branku koja ga je i otpratila u vojsku. I njoj je bio rođendan, a znaš kakav vojnik, imaš ono platu, stvar nemaš ništa. Ja jedino što imao, to je olovku i papir, i na jedan papir sam napisao, njoj je posvetio jednu pjesmu i napisao je pjesmu jedne noći u decembru. Moje Branke i to sam je postao za rođendan kao poklon. Međutim, događa se sad situacija gdje Vojkan Borisavljević, moj prijatelj iz Beograda, gdje smo zajedno stupali na Subotičkom festivalu, zove mene preko Đorđa Novkovića u Jasku. Bil ti volio nastupiti u Subotici, imaš nikakvu pjesmu da pjevaš na Subotičkom festivalu? I ovo rekao, imam jednu pjesmu, ali nema muziku, nisam napisao, imam samo tekst. Pa ajde, kaže, nešto sjedi. Napravi nešto, pa da te izvučemo malo iz vojske i da dođeš gore i tako. I ja sjednem fino za gitaru, za 5 minuta napišem muziku tamo u klubu u Jaski i kažem, Vojkan, imam ja pjesmu tu jedne noći. Super, daj mi pošalji, ja vam pošaljem, on gore napiše aranžman i onda su išle molbe da me puste iz vojske, ono, da nastupi na festivalu i tako dalje. A u međuvremenu Pro Arte i Đorđe Novković snimaju gore u Jugotonu, neku singlice su tada bile. I ja sam došao na to snimanje, snimali, sjećam se, Čoko Čokolino, ne znam, još ne znam koja je bila. Da. I onda ja došao, rekao, a Đorđe, aj molim te, rekao, imam ja jednu pjesmu, dvije pjesme, rekao, sam napisao, pa kad već snimate to, i mi na klavir napišemo samo harmonije. Ovih pjesama, Đorđe zapiš, pa kad reko završite vaše snimanje, da i mene snimite. I meni Pro Arte snime matricu, što sam ti skrivio živote moje i jedne noći u decembru. I izađe ta singlica. Želio sam puno vina i orkestar mandolina. Želio sam tvoje oči da me griju one noći, ali ničeg nije bilo osim one gladne noći. Mislio sam samo draga, kad ću opet kući doći, da u našem toplom domu u tišini kraj. Dragog sina, jedne noći u decembru, kad je bila hladna zima, čuvao sam tebe Branka, čuvao sam naše. U Subotici je bio drugi, pjesmu Jedne noći u decembru svi su hvalili. Nakon izlaska iz vojske otišao je u Jugoton gdje su mu rekli da je prodano samo 50 singlica, na što je, kaže, čak i zaplakao. Vratio se u Sarajevo i nastupio na festivalu u Domu omladine koji je prenošen na svim tadašnjim televizijama u bivšoj državi. Ja prvi put u životu otpijam uživo ovdje u Domu omladine na Skenderiji i to televizija prenosi tu pjesmu Jedne noći u decembru. Otpjevam, poslije toga ovdje mjesec dana u Jugoton, rekao, jel se išta poslije one emisije, rekao, 100.000 ploča, a prije toga nijedna, malte ne. Eto, mislim da mi je to jedna od kultnih pjesama, kasnije je išlo po redu, ono, Dušo moja, jedne i ove ostale.
Generacije su odrastale i zaljubljivale se uz njegove pjesme. Hiljade bijelih marama, Cvite bili iz Đardina, Sunce djetinjstva, Putovanja, Adriana, Zvono djetinjstva, Produži lađo, Zaboravi i mnoge druge. Kemo tvrdi da nikada nije kalkulirao niti planirao karijeru. Ja znam, ja sad mogu napisati Yesterday i da se nikom ne sviđa. Mogu napisati My Way, da se nikom ne sviđa. A mogu napisati neku pjesmu koja se nikom, koja ne znam. Jedan put ta pjesma postane poznata i ne, dogodila se to milion puta. Tako da nisam, jer sam ja rekao, uvijek sam govorio, ja nikad nisam tražio pjesmu da je napiše. Nego sam uvijek čekao da ona mene nađe, pa tek onda da je. Ako me nađe, pa ja onda pustim ko vodu da teče. Pa ti znaš da voda uvijek nađe neki svoj put i neke svoje kanale. Ja kažem, ako dođe ona do publike sama od sebe, ja niti ću kome govoriti, evo imam pjesmu, super, dobra mi je pjesma, slušajte ovo, ne morate ništa slušati. Ali ako dođe do vas, doći, ako ne, neće nikad doći. Sobom sve, moju ljubav, moje sne, cijeli život moj. Svjestan je da veći dio publike na njegovim koncertima, bez obzira na eventualno objavljene nove albume, očekuje čuti uvijek istih 10 ili 15 pjesama. Ja znam po sebi, kad bi ja recimo došao na koncert, ne znam, Tom Jones, a ako on ne bi pjevao Green Green Grass of Fall, Fall in Love, Delilah, pa šta će mi ova, kako se zove, Sexy Bomba, to me ne zanima. Mene ne zanimaju one s koje sam sad zaljubljivo. Tako isto ova publika. Oni vole da slušaju Dušo moja, napiše mi ljubavnu, Nije htjela, Sarajevo ljubav moja, Jedne noći decembru. I ja to moram pjevati. Kao i dobar dio sarajevskih glazbenika, i Kemo je neka vrst kroničara toga grada, pa je nemoguće potpuno izbjeći strašan rat koji je 1000 dana Sarajevu čupao dušu. Vjeruj mi, evo, sad prošlo je, ne znam koliko, 20 godina od toga. I dan danas kad me pitaš šta je bilo, kako je bilo, ja na to pitanje ne znam odgovoriti. I recimo, ja sjećam od pokojni Davorin Popović, ja. U sred ti granata, u sred svega, mi sjedimo na čarči kod našeg prijatelja ovako u kafiću. I od jedan put granate udaraju, a mi sjedimo i pijemo i onda izađemo vani na sred čarči, možemo poginuti. I onda i gledamo prema Trebeviću i govorimo, šta ove budale, pa mi mislimo da se neko zeza. Nakon 6 mjeseci, mi mislimo da to ne može biti stvarno, da ne može neko doći pa bacati granatu u jedan grad. Ja nisam u ratu, nisam imao ni volje, a o čemu pisat u jednoj takvoj atmosferi gdje 3000 granata dnevno pada i okolo tebe, gdje tvoji prijatelji ginu, ja ovdje stanim 50 metara odavac. Ja sam s prozora gledao kad je tu bio masakr 50 metara od mene. I kad ovi voze sa golfovima, pa ljudi vise, noge vise iz gepeka, mrtvi, polumrtvi glave. Sve sam to vidio uživo. Mislim, to scena koje... Ja sam mislio da to ima u filmovima samo, ali bilo je uživo. Nikada nije htio promijeniti tematiku pjesama. Pjevao je i uvijek će, kaže, pjevati o ljubavi. Ja cijenim ljude koji svojom pjesmom i svojim stihovima žele da se bore protiv nečega. Međutim, ja sam skonto da se mi mali, ja kažem mi mali, umjetnici su obično mali ljudi. I šta ću se boriti protiv ovih rogati?
i bogati. Protiv njih nema borbe. Ni pjesmom, ničim. Imali smo milion nastupa humanitarni, borimo se protiv droge, mi pjesmom se borimo protiv ovoga, pa se nogometom igra za djecu, pa hajmo za ovo, pa hajmo za ono. Uvijek smo mi tu na prvom mjestu. Pa zašto nisu ovi milijarderi na prvom mjestu? Što oni nisu, ni na jednom koncertu ja nisam vidio ni jednog tajkuna da je došao kad smo pijali za neku siromašnu djecu, za razminiranje Hrvatske, razminiranje Bosne. Ja ni jednog tog tajkuna nisam vidio u publici i da je izašao i da je rekao na pozornicu. Ja, evo moj prilog za to, evo vi ćete pjevat, evo publika je donijela, da platila ulaznice, pa ćemo nešto skupiti. A evo je moj prilog. Nikad to u životu nisam doživio. Ili ne znam, da je neki predsjednik došao ili gradonačelnik ili rekao, evo, još i mi dodajemo na te vaši 20.000, dodajemo i mi još 100.000, pa da bude 120, kao što Italijani rade. Iako više nije mlad, iako u nogama ima milijune kilometara turneja, Kemo se ne da godinama. S istom pozornošću pristupa svakom koncertu, svakom spotu. Ja sam umoran uvijek prije koncerta, zato što stalno mislim, Bože, joj, hoće li biti ovo dobro, hoće li me zvučenje biti dobro, hoće li publika mi biti dobra, hoće li ja biti dobar, hoće li me poslužiti glas, hoće li orkestar biti, hoće li sve štimat. I onda me to umori. Međutim, to isto kao ovaj, ja znam, igrao sam u nogomet i sjećam se kad izlazimo na teren. Prije toga ovako mi noge, ne mogu da stojim na nogama. Međutim, čim sudija da znak za početak utakmice, nema više treme, noge su sve čista i pićimo, tako isto na pozornici. Čim kreneš i čim vidiš da je to što si ti zamislio, onda sve ide samo od sebe. Zbog nesvakidašnjeg glasa često ga zovu u duete, posebno mladi, neafirmirani glazbenici. Pomaže svima često i potpuno besplatno. Iako je otpjevao desetke velikih hitova, iako bez većih problema puni dvorane u regiji, Kemo inzistira da ostane običan čovjek. Razvio je, kaže, poseban sistem kako bi u tome uspio. Kad se popne na pozornicu, ja se onda zovem Kemal Montena. A kad se iđem s pozornice i prije nego se popnem na pozornicu, ja sam uvijek Kemo. I uvijek se volim družiti sa običnim ljudima i sa normalnim ljudima. Jer ja ne volim izigravati pjevača i ne znam, postoje neki moji prijatelji koje ne volim. Ne da ne volim, mislim. Nego mi je krivo kad recimo daju sve za karijeru, pa zaboravaju na svoju majku, na svog oca, na svoje prijatelje, na svoju ženu, na svoju djecu. Sve daju za karijeru, a ovo sve ostalo. Ja sam uvijek se trudio da to podijelim nekako ravnomjerno. Da sve svoje u životu što imam, jesu li to pjesme, jesu li to pare, jel to piće, jel to klopa, jel to zezanje, jel to igra nekako. Da podijelim uvijek jedan dio da dam mojoj obitelji, jedan dio svojim prijateljima, jedan dio svojoj publici, malo dam sebi. Da, eto da se nekako raspodijelimo da imamo svi zajedno. Ne tako davno bio je teško bolestan i operiran. Čak su neki mediji 1995. a onda i 2012. objavili da je umro. Onda se ja javim ženi, što to kaže? Ništa, rekao, ne znam otkud to. E onda isto sad nedavno. Ja putujem prema Zagrebu, zovem moj doktor Ivanović. Gdje si, jesi živ? Rekao, jesam. Evo kada sad meni javljaju iz Sarajeva da si umro. A ko, ajde, rekao, pusti. E, priče, budalašne i to. Ali sve je to krivo ovo, evo. Evo, sjedimo sad ovdje gdje gledam neki stari radio, neku staru televiziju, neke stare stvari. I ti, sa ti stari, ništa ne možeš ružno čuti. A sa ovoj, gdje mi je onaj? Kompjuter, mobitel. Na njemu samo pogledaš, sve znaš odmah. Čak i ono što nije bilo, moj sad. Vratio sam se živote.
žive, imaš ti za mene još ljepote, vratio sam se opet među žive. Teško mu se pomiriti s činjenicom da se nakon smrti za velik broj glazbenika rijetko čuje. To smo moj Devorin. Čuvamo ga, pa puštamo njegove pjesme, pa sjećamo Devorina Popovića. Pa još neki mnogi ljudi, evo ovaj mali Projeski, to što. Pa on još uvijek živi, moj Davor još uvijek živi. Ali ima neki ljudi koji su zaboravljeni i to mi je krivo. I možda ću ja biti jedan od tih koji će biti zaboravljen ili ćemo se možda nekad neko sjetiti na nekom radiju. Ako bude radija za par godina, možda neće biti ni radija ni televizije, pa će možda neko pustiti, a možda i neće. A to mi nije ni važno, meni je važno danas kad prođem kroz Zagreb ili kroz Sarajevo, da me sretne žena, kaže, samo da vas poljubim. Evo, meni je to važnije od svih pjesama i svega onoga što će ostati za mene. Mali, veliki Sarajlija, Zagrepčani, zahvaljujući vječnim hitovima, stanovnik svakog grada u kojem zapjeva, Kemal Monteno cijeli je život uporno radio, nastupao i uživao u svakoj sekundi života. Publici je zauvijek ostavio legendarne Nije htjela, Vratio sam se živote, Vino i gitare, Daleko, daleko, Nekako s proljeća i mnoge druge. Taj se lirski glas ne zaboravlja. Sreli smo se kad je zadnja nada nestala, mada ljubav nije prestala. Mislio sam da te više neću vidjeti, kad odjednom ispred mene ti. Imaš isti sjaj u oku, još si lijepa kao nekad, a ja istu preduboku ranu još i sad. Poljubi me kao moje obale, davno su te moje usne probale. Poljubi me, lijepo je anđele moj, sresti nekog bio tvoj. Poljubi me kao moje obale, davno su te moje usne probale. Poljubi me, lijepo je anđele moj, sresti nekog ko je bio tvoj.